Bok ekipa! Napokon smo osvojili Wildon turnir u Austriji. Četvrti nastup je donio prvo mjesto. Zanimljiva činjenica je da smo ovaj put imali najteži ždrijeb ikad. Očito mojim lokosima trebaju biti jači protivnici kako bi dali najbolje od sebe. Na ovom turniru smo iza sebe između ostalih postavili Ružu iz Rumunjske, Šturm Graz i Austrije Beč iz Austrije, Muru Maribor i Slivnicu iz Slovenije, dvije ekipe iz Mađarske i Inter Bratislavu iz Slovačke. Skupinu smo uvjerljivo osvojili s 30 zabijenih i 0 primljenih golova. Zatim smo na putu do finala redom dobivali austrijski TSV Hartberg 5-0, austrijski Fosberger 4-0, slovenski Maribor 5-1 i rumunjski Cluj u finalu 4-1. Bila je to prekrasna cvjetna nedjelja. Imam pitanje za vas. Znate li koji turnir je sljedeći po rasporedu? Meni je taj najdruži. Ekipa moja, hvala vam na gledanju i vidimo se uskoro.